A srebro u kosi podsjeća nas da je bilo davno. Ono naše kad smo rasli bosi i voljeli tiho, jednostavno. Ti mi kažeš da si ipak sretna, ali se rado sjetiš onih dana kad je život bio grana cvjetna, trtaj sunca i dah jorgovana. Zbunjen, sanjamo stoječki, ti se igraš lancem oko vrata. O i ja bi da mogu tako poprečki natrag k sreći našega vajata. Da još jednom prokerim se selom, glave pune rakije i vina, i s ciganskom kapelom da ti dođem i zasviram ispod žaluzina. Sve je prošlo, a srebro u kosi podsjeća nas da je bilo davno. Ej, čuvari tradicije naše, što volite pismo taboraše, staro rovo svojih pradidova, robojni su hrvatskih sinova. Ej, čuvari tradicije naše, pravi šokci, večari i snaše, odavnina hrvatski sinovi, vinkovački, šokački rodovi. Na nesreću 5 godina s vinkovačke scene nestala se dvojica iznimnih pisaca, Josip i Ivan Kozara. Tada odlučio sam svoj entuzijazam i znanje staviti na raspolaganje kulturnog boljitku svojih rodnih Vinkovaca. Kako smrti Josipa Kozara, posvetio sam studiju o njemu. A posebno sam bio vezan za svog dragog prijatelja, Ivu Kozac. A meni se hoće velike silne ljubavi, koju još nisam okusila, koje samo sanjam. Bila se na koncu svega objesti, a ruža nestala bez traga. Bila, da si me tukao ko pravi čovjek, da si mi kostilo mio, i ja bi onda obidla da si muško i ja bi te volila. Ti si me tuko dobrotom i poštenjem, i za to te mrzim, i za to sam te varala i varam ti se da se svetim. Žedna sam prave ljubavi, ubisne krvi pošte u mene. Prizoru je lipo milovanje, kad se dika sprema na oranje. Prizoru je lipo milovanje, da kad se dika sprema na oranje. Ta je jadi, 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 ne valja što radi. Pa koristim ovu priliku da se zahvalim užem timu ljudi, a to je gospođa Katarina Stanić, profesor Zlatko Virc, gospodin Bosiljko Stanić, gospođa Tomislava Skender, gospođica Marija Liščić, gospodin pročelnik Mario Banožić i posebno hvala, jedno veliko hvala ispred udruge, to jest u ime udruge Vinkova Šokački rodova, Jume Sviju, našem akademskom kiparu Dejanu Durakoviću. Dejane, hvala ti na ovom prekrasnom spomeniku koji si podario gradu Vinkovcima. Hvala lijepo. Hvala i gospodinu Lišiću, a sada pozivam Ivana Bosančića, zamjenika gradonačelnika, da se obrati u ime grada Vinkovaca. Zahvala svim ovim dobrim ljudima koji su sudjelovali u ovoj inicijativi. Dugo nije bilo ovakve inicijative koja je ujedinila različite profile ljudi. Ljudi iz gospodarstva, iz kulture, iz sporta, iz svih sfera društva grada Vinkovaca. Ali evo, koliko smo čuli, i drugi su pomogli, naši prijatelji iz drugih gradova, iz drugih tvrtki, tako da i njima ovim putem zahvaljujem. Budući da smo evo dobili jedan spomenik, ja bih se usudio reći Vinkovcima, jer svi naši pisci, svi naši stvaratelji su uvijek pronosili ime grada iz kojeg su poniknuli, tako će i ovaj spomenik biti putokaz svim našim gostima, našim turistima koji dođu u Vinkovce da obiđu taj spomenik, rodnu kuću i sve one znamenitosti koje opisuju Vinkovce.
Još jedan put hvala vam i danas je lijepo i ponosno biti Vinkovčanin. Hvala. Čujemo našu baštinu, a evo posljedno zahvala i ministru koji je našao vrijeme u teškoj gužvi u Hrvatskoj da dođe ovdje na otvaranje ovog spomenika, dati značaj i kozacima, a i on trudu naših šokačkih rodova i svih onih koji su sudjelovali, ali isto tako i čuvanju baštine grada Vinkovaca kao najstarijeg naselja europskog, puno baštine, kulture i naše tradicije. Čuvajmo našu tradiciju, čuvajmo što je slavonsko, šokačko i hrvatsko. Živjeli. Izvolite. Poštovani župane, poštovani dogradonačelniče, monsignore, Vinkovčane i Vinkovčanke, dame i gospodo, zahvaljujem vam na pozivu koji sam s neskrivenom radošću primio kako bih mogao sudjelovati na otkrivanju spomeniku ljubavi Marije i Ivana Kozarca. Zaista je nevjerojatno rijetko da se u ova zamršena vremena prepuna riječi sa negativnim predznakom podiže i otkriva spomenik jedne ljubavi, ljubavi pjesnika prema njegovoj muzi. Priča o toj ljubavi koja zbog rodbinske povezanosti nije mogla biti okrunjena brakom, izrazito je romantična i evocira pripovijest o šokačkom Romeu i Juliji, a zbog tog svog aspekta još je pamtljivija i zanimljivija svim naraštajima, što svakako doprinosi i primamljivosti za sve posjetitelje. Ovaj spomenik također predstavlja lijep poziv da se i Vinkovčani i svi putnici, namjernici podsjete na književno djelo Ivana Kozarca, koje iako neveliko opsegom svjedoči o širokoj, tankoćutnoj duši ovoga šokca i njegovu ogromnom talentu da svojim čitateljima kroz jezik i stil, kroz izvornu riječ dočara pravu bit Slavonije i svih njezinih ljudi. U cijeloj ovoj lijepoj priči koju danas predstavljamo javnosti još jednom predajemo Vinkovcima, posebice treba istaknuti vinkovačke šokačke rodove, udrugu građana za očuvanje i promicanje povijesnog, kulturnog i etničkog identiteta vinkovačkog kraja, domaće ljude koji su svojim velikim trudom, radom i ulaganjima uspjeli ostvariti ovu svoju gotovo bajkovitu inicijativu. Na kraju treba pohvaliti i gospodina Dejana Durakovića, akademskog kipara, autora ovog spomenika koji će trajno krasiti Vinkovce i posebice vrijednu obitelj Stanić. Zahvaljujem. Spomenik otkriva i gospoda Katarina Stanić, članovi Vinkovaći, Čopaći, Broga. Zahvaljujemo se svima koji su danas sudjelovali u programu, svim kudovima, Hrvatskom Sokolu, Taburečkom sastavu Džera, glumcima 23. festivala glumica, Enesu Tiševiću,
ću ima sam tako se. Pričaj da je zelo što se. Može. Ništa drugo. A za njegovim pacijentima. Nešto ili još ne? Može još ne.